klizalište je otvoreno 30.11. Odaziv je ove godine, čini mi se, i bolji nego prošle godine. Stvarno smo zadovoljni sa količinom djece i roditelja koji su strpljivi sačekati svoj red zbog gužve. Baš Škola klizanja je naš program koji smo mi organizirali da bi pomogli djeci da nauče klizati. Ove godine smo razmišljali možda o školi klizanja i za odrasle, naprijed mame koje dovode svoju djecu. Ona će biti naravno sredinom ovoga mjeseca, besplatna je kao i uvijek i nadamo se da će djeca doći što veće moći. Cijene su kao i dosadašnjih godina, 30 kuna je klizanje plus klizaljke, pomagala su 10 kuna, jedino je to taj happy hour koji ćemo nuditi do 2 sata, on će biti 20 kuna.